Esselamu alaikum i dobar dan, drugari. Na današnjem nastavnom satu bit će vam potreban sljedeći materijal. Udžbenik, bosanski jezik i pribor za pisanje. Pa da počnemo. Na današnjem nastavnom satu obnovit ćemo sve pojmove koje smo radili iz književnosti. Otvorite vaše sveske i zapišite naziv "Naučili smo iz književnosti". Šta smo to najviše radili iz književnosti? Tačno tako. Najviše smo obrađivali pjesme. Šta su to pjesme? Tačno. Pjesma je književno djelo napisano u stihovima. Kako se zove jedan red u pjesmi? Tačno. Stih je jedan red u pjesmi. A šta čine udruženi stihovi u pjesmi? Udruženi stihovi u pjesmi čine pjesničku cjelinu, to jest strofu. Pred nama se nalazi odlomak pjesme "List na putu" Šukrije Pandža. A on glasi ovako. Sagnula se mala seja na utrti put i podigla list sa zemlje i crveni žut. Pa pomisli on boluje, metla ga na dlan, a nad njime smiješio se tih jesenji dan. Kao što vidite, ovaj dio pjesme ima dvije strofe i 8 stihova. A sada da pređemo i na priče. Šta su to priče? Priča je književno djelo koje nas upoznaje sa mnogim junacima i njihovim doživljajima. Priča ima sadržaj, a sadržaj ima određeni red. Kao što znamo, to su uvod, zaplet, vrhunac i rasplet. Redoslijed tih međusobno povezanih događaja u priči naziva se fabula. A koje smo mi to priče radili? Tačno, bajke i basne. Šta su to bajke? Bajke su priče o čudesnim događajima. U njima je sve moguće. U bajkama, u stvarne likove, pojavljuju se i oni likovi koji ne postoje u stvarnom svijetu i imaju neobične moći. U bajkama je također i mnogo toga izmišljenog. Često se kaže
da su bajke priče u kojima se pojavljuju zmajevi, vile, divovi i vještice. A također se pojavljuju princeze i prinčevi, kraljevi i kraljice. Likovi u bajkama teže za ljepotom, istinom i dobrotom, a bore se protiv zla i nepravde. A također treba da znate da imamo dvije vrste bajke. Narodne, koje su pričane u narodu, i autorske, kojima je poznat pisac. A šta bi to bile basne? Basna je priča u kojoj su glavni likovi životinje, a ponekad biljke i predmeti. Na kraju svake basne nalazi se pouka. Dok čitamo pjesmu, priču, basnu, bajku, zamišljamo i upoznajemo likove koji se pojavljuju u njima. Književni likovi mogu biti glavni i sporedni. Glavni lik je nositelj radnje u priči. U njemu se najviše govori i sudjeluje u svim važnim događajima. Ostali likovi su sporedni. Oni se pojavljuju povremeno u tekstu, ali su u nekom odnosu sa glavnim likom. Prema osobinama i postupcima, likovi mogu biti pozitivni i negativni. Pozitivan lik se ističe dobrim osobinama i primjernim ponašanjem, dok negativan lik ima loše osobine koje uočavamo u njegovom odnosu prema drugim likovima i sudjelovanju u događajima. A da li se sjećate priča i pjesama koje su nastale u prošlosti? Kako ih zovem? Tačno. Narodne pjesme su nastale u narodu i prenosile su se usmenim putem. Narodne priče nastale su u prošlosti, također su se prenosile usmenim putem. Šta bi to bile šaljive narodne priče? To su priče koje obično govore o nekom šaljivom događaju ili smiješnoj situaciji. Također su nastale u prošlosti i prenosile su se usmenim putem. A šta bi to bile uspavanke? Uspavanke su tihe i nježne pjesme koje se pjevaju djeci pred spavanje, da bi lakše utonulo u san i ljepše sanje. Ispričajte nam jednu šaljivu narodnu priču koja vas je baš nasmijala. A hajde da se prisjetimo i narodnih umotvorina. Prepoznajte poslovicu, zagonetku, pitalicu ili brzalicu. One glase ovako: crno maleno kuće pazilo. Šta bi to bilo? Tačno tako, zagonetka. Crn jarac, crn trn, crn brsti trn. A ovo? Ovo bi bila neka brzalica. Tačno. Bolje znati nego imati. To je jedna od poslovica. I pitali nečije dijete kako u vašem selu zovu vuka. Bogme, on i nezvan dođe.
Šta bi ovo bilo? Ovo je poslovica. Sjećate li se tekstova koji se dešavaju na pozornici? Razgovor dva lica nazivamo dijalog. Tekst napisan u dijalozima naziva se dramski tekst i predviđen je za izvođenje u pozorištu, na televiziji ili filmu, radiju. Umjetnici koji izvode ovakve tekstove zovu se glumci. U dramskim tekstovima postoji dramski sukob između likova. Pozorišnu predstavu izvode glumci na pozornici pred publikom. Pozornica je mjesto na kojem se odigrava predstava. A oni koji gledaju predstavu nazivaju se publika. Današnji nastavni sat pripremila učiteljica Elmedina Karišik. Hvala na pažnji.